Na zagrebačkom Zrinjevcu četvrtu godinu za redom obilježen je Dan plave zvijezde. Ovim događajem želi se ojačati svijest o važnosti prevencije raka debelog crijeva, promovirati zdravi način života, a ujedno i pružiti podršku svim oboljelim od ove bolesti. Blue Day sadržava četvrtu godinu za redom. Ove godine malo neobično, jer nastojimo bez okupljanja, pa smo zato uzeli evo turistički autobus od Zeta. Zahvaljujem i Zetu ovim putem što nam je donirao taj autobus kojim ćemo promovirati zdravlje, zdrav način života pozitivnim porukama koje smo ispisali na autobusu i na taj način ćemo se provozati gradskim četvrtima i promovirati borbu protiv raka debelog crijeva. Mi apeliramo danas i svojim lecima, evo i vi novinari nam pomažete u tome, jer evo ako prenesete tu vijest, možda će, evo, da jedna osoba se spasi, to vrijedi tog truda. Prema tome, mislim da trebamo i medijski, i podjelom letaka, i razgovorom s ljudima, i još veći napori obiteljske medicine, svi zajedno da probudimo svijest za usvajanje zdravih životnih navika. Nažalost, posljednjih nekoliko godina u našoj zemlji broj oboljelih i umrlih od raka debelog crijeva je u stalnom porastu. Rak debelog crijeva najčešći maligni tumor u Hrvatskoj, kada uzmemo obzir oba spola. Na razini 2017. godine, za koje imamo nekakve zadnje pouzdane podatke, imali smo oko 3700 oboljelih. Od toga oko 2100 muškaraca, 1500 žena. Ono što je problem, naravno i taj porast tijekom vremena broja oboljelih, međutim porast umrlih. Zašto je to tako? Zato što u Hrvatskoj tek oko 15% bolesnika otkriva bolest u ranoj fazi. Prevencija i rano otkrivanje su nešto na što treba po meni staviti naglasak. To je ništa ne košta, a donosi zapravo nebrojne koristi. I mislim da moramo evo i ovakve akcije raditi i preko medija biti što aktivniji i pojasniti ljudima. Ljudi su često i u strahu, neugodno im je, osjećaju sram, razno razni su razlozi zašto oni taj zaista jednostavan test ne naprave. Po stopi mortaliteta od raka debelog crijeva Hrvatska se nalazi na drugom mjestu europske ljestvice, odmah iza Mađarske. Nadamo se kako će se ovi negativni trendovi, zahvaljujući prevenciji, uskoro promijeniti na bolje.